Promjena je ta što je preporuka da se cijepe svi pacijenti stariji od 60 godina, te naravno imunokompromitirani pacijenti. I ljudi koji ne spadaju u te kategorije za koju mi preporučujemo da prime drugu dozu do cjepljivanja, ju mogu primiti ako im je to potrebno zbog nekih administrativnih razloga ili baš jako žele. Mi u obiteljskoj medicini preporučamo, znači, svim pacijentima koji su i mlađi od 60 godina, a boluju od kroničnih bolesti poput šećerne bolesti, hipertenzije, nekakvih kroničnih plućnih bolesti poput asme i KPB-a, da se naravno cijepe protiv COVID-a ovom drugom booster dozom. Kad nekome dođe vrijeme za docijepljivanje, recimo prvom dozom ili drugom dozom, neka ne kalkulira sada i neka ne odgađa do jeseni zato da bi primio ova novija adaptirana varijantna cjepiva. Prvenstveno zbog toga što s vremenom slabi zaštita stečena ranijim cijepljenjem i izlaže se riziku da oboli. Drugo, ne znamo točno niti kad će nam doći ta nova cjepiva. Najvažnije zapravo niti ne znamo koliko će stvarno biti bolja i da li uopće ima smisla čekati na njih. Nego najbolje kada dođe vrijeme za docjepljivanje, bilo prvo ili drugo, to uraditi. Trenutno na tržištu imamo dobro nam poznata od ranije cijepiva. Ono što su nekakve preporuke za ovu drugu booster dozu je u stvari cijepljenje postojećim cijepivima. Još nemamo istraženo, odnosno nemamo proizvedeno, adaptirano cijepivo na ove nove varijante. Tako da u stvari preporuka je svim ovim skupinama ranije navedenima da se što prije cijepe sa sadašnjim postojećim cijepivima. To su, znači, dobro poznate Pfizer i Moderna cijepiva. To stvarno niko ne može znati šta će biti na jesen. Ja mogu samo pretpostaviti da ako ne dođe neka nova podvarijanta virusa, znači ako ostanu isti ovi virusi, da ne može biti baš previše veliki val na jesen, jer velik dio se sada već zarazio sa ovim omikronima. Jako velik broj ljudi je zaražen. Vjerojatno neće na jesen ostati preveliki broj osjetljivih još da bi se to širilo kao recimo što je bilo u vrijeme Delte, kad smo imali nekoliko tisuća dnevno. Inače, jesenski period je period pojačanog broja respiratornih infekcija. Ulazimo u novu sezonu gripe, tako da je očekivanja da će i sam COVID biti u porastu. I vezano uz preporuke, znači kojim cijepivima i kada se sad cijepiti, ono što je jako važno naglasiti od nas strane liječnika obiteljske medicine je da da cijepljenje neće početi ovaj ponedjeljak. Znači cijepljenje traje cijelo vrijeme i u stvari sve nekakve nove informacije koje će biti će na internetu. Znači koje su to lokacije, kada će u stvari cijepivo biti i dostupno nama.